Prošle godine u ovo vrijeme govorilo se o plinofikaciji rafinerije Brod. Aktualni resorni ministar spomenuo je tu mogućnost od koje za sada nema ništa. Slično je i sa međudržavnim sporazumom o kojemu se ponovno šuška. Sve su teme koji bi trebali biti vjerojatno sadržaj sljedećeg sastanka povjerenstva na međudržavnoj razini između Republike Hrvatske i BiH. Mi samo indirektne informacije imamo o tom događaju, ali znamo da vjerojatno zbog toga kasni naš sastanak na nivou povjerenstva na brodskoj razini i očekujemo vjerojatno neke nove informacije vezano za plinofikacije. Pad cijene nafte na svjetskom tržištu ponovno je probudio nadu kako se nećemo još dugo trovati, a neki analitičari čak vjeruju kako Rusi u modernizaciju rafinerije ne bi ulagali da je MOL ranije više uložio u hrvatsku naftnu industriju. No gdje bi se onda prerađivala sirovina puno sumpora? Rusi su ciljano ušli na ovo tržište i to zbog dva razloga. Prvi razlog je da mogu izvoziti svoju naftu preko tvrtke Zarubnježneft. Tu je i sama rekonstrukcija ili puštanje u pogon rafinerije u Bosanskom Brodu. Znamo svi da ta rafinerija je bila devastirana i vjerojatno i to je bio isto interes i vlasti Republike Srpske, također i Rusije da otvori novo tržište. U očekivanju novog sastanka povjerenstva za praćenje poboljšanja kvalitete zraka za plinofikaciju ima sve manje realne prilike, budući iz Rusije dolaze negativni tonovi o južnom toku. Brođanima ostaje borba u zadnje vrijeme najviše s lebdećim česticama. Početak studenog smo imali izrazito visoke dnevne prosjeke i lebdeće čestice PM2,5 i iznad 70 mikrograma po kubnom metru, a PM10, ovi krupni lebdeći čestica, i 80 mikrograma po kubnom metru, a znamo da granična vrijednost je 50 mikrograma po kubnom metru. I u drugoj polovici studenog isto smo imali visoke koncentracije, često cijeli dan. Tko zna koliko će još proći priloga, tekstova, sastanaka prije nego što se nešto pozitivno ne dogodi. No što nam drugo preostaje kada znamo da od šutnje nema ništa.